Dobro večer i dobro došli u još jednu epizodu Spotlight Podcasta. Večeras sa nama je Una Vukotić. Ona nam dolazi iz Herceg Novog i završila je najstariji univerzitet u Europi, Bolonju. Nakon toga Podgorica i sada je na magistarskim studijama na univerzitetu u Ljubljani. Dobro večer, bolje vas našla. Una, ćao! Ćao! E, da li sam ovo dobro rekao, ti si počela studije u Bolonji, Jeste. ali nakon toga si se vratila? Jeste, vratila sam se u Podgoricu, tu sam završila bachelor, onda sam upisala master u Ljubljani. Super. Ajmo negdje da se vratimo na te početke. Ti si rođena u Herceg-Novom. Jeste, tamo sam završila gimnaziju. Ovaj, u trećem razredu sam otišla u SAD na stipendiju koja se zove Flex. Američ... Tada se zvala? Tada se zvala Ismail. Ovaj, uglavnom američkog State Departmenta stipendija gdje sam provela godinu dana u Alabami u jednoj državnoj američkoj srednjoj školi. Aha. Ovaj, I nakon tih godinu dana sam se vratila opet u Herceg-Novi i tamo završila gimnaziju. Reci mi kako si saznala za Ismail? Moja baš dobra drugarica ga je završila godinu dana prije toga. Uh -huh. ovaj, i meni se tada to činilo kao fantastična ideja da ja sa 16 godina odem i probam nešto novo i mi je u bilo dosadno. Dobro. no, <laughs> ovaj, I tako jednostavno prijavila sam se, prošla sam neka tri kruga ovaj, testova i onda sam javila da sam dobila tu full stipendiju. Aha, to, je, to, je, treći razred Jeste. srednje škole? Da. Wow. Da. I reci mi kako je izgledao taj čitav proces? A cijeli proces je dosta dugo trajao. Ja mislim da sam se ja prijavila negdje u novembru, decembru. I da sam tek na ljeto ovo, sljedeće godine saznala da sam primljena. Uh -huh. ovaj, tu je bilo različitih testiranja, jezika, uh, zatim i ličnih da kažem, sposobnosti i karakteristika. Mislim su oni jako pažljivi kada biraju kandidate. Koji, će, koji su i otvoreni koji će se dobro prilagoditi jer je potrebno živite tamo u američkoj porodici godinu dana tako da je bitno nekako i kakvi kak ste kao ličnost i koliko ste otvoreni za to iskustvo što se ispostavilo da ja i jesam i iskustvo tamo je bilo fenomenalno stvarno. Mm -hmm. ovaj, jedna prilika na koju sam jako jako zahvalna jer me odredila kasnije tamo sam otkrila i nekako što me interesuje što bih da studiram i upoznala sjajne ljude i neke prijatelje sa kojima sam u kontaktu i danas. I tako... Fleksi je trajao godinu dana. Jeste. I sad ti mene reci, uh, ti ono apliciraš i onda je mm. anticipacija tih nekih događaja. <laughs> I, i oju, kako iću familiji da završe šta se tu ispostavilo ti si došlo jeli u porodicu u američku mm -hmm. da li su oni već imali svoju djecu jesu li oni živjeli kod njih ili su već odrasli i imali svoje živote i poslove kako je Uvedi nas malo u to da ja sam zamišljala stvarno svašta mm -hmm. i u mojoj glavi je to sve izgledalo kao u filmovima što u neku ruku i jeste američka srednja škola izgleda dosta kao film i posebno poređen sa našim. A ovaj, otišla sam, na kraju sam dobila placement u Alabami, u Birmingham, što je najveći grad toga, te savezne države. Ovaj, I sada to je dosta specifičan jug sada a dosta je konzervativna sredina. A porodice u kojoj sam ja bila, ti da kažem, mama i tata su bili stariji dosta od mojih roditelja. Oni su imali čerku koja je usvojena iz Ukrajine, koja je isto, ona je bila mlađa od mene, ali ovaj, je bila je ona potpuno amerikanka. Ona Kako ste nije... se slagali? Mi smo se slagali jako dobro, imala sam i, dobila sam kao double placement, znači sa mnom je bila i druga jedna djevojka iz Jordana, mm -hmm. tako da smo bile nas tri, s tim da je um, ono, razlika u godinu, ja sam bila najstarija, tako da smo onako dosta dobro kliknule. Super. Da. Ti kao najstarije, one su sve slušale što god ti kažeš. Gdje ti oko one skokom, jel' Pa malo jeste bilo tako. Dobro. Je, nekako, da, uspostavili smo u stvari baš nekako, baš lijep odnos. I sa obje te djevojke se čujem i dan-danas onako. Baš jako lijep odnos. A što se tiče očekivanja tamo, mislim, od porodice i svega, uopšte nisam, mislim, nije ništa moglo me pripremiti. Potpuno drugačiji stil života. Oni su bili mi i dalje su veliki vjernici, ja sam se tu upoznala i sa njihovim nekim običajima, odlascima u crkvu svake nedelje i tako neke stvari koje su meni bili potpuno. Kako bile je to potpuno... iskustvo izgledalo? Pa jako neobično. Mislim, jako, opet kažem, nije moglo ništa za to da me pripremi i u nekom samom početku sam ja bila dosta i uplašena zato što potpuno sam bila prijedan. jako mlada i u nekom trenutku sam razmišljala čak i da promijenim porodicu, mi je bilo donekle neprijatno, nisam ono, ne, njihovi neki svjetonadzori se nisu poklapali sa mojima, čak ni tada, iako sam ja bila dosta mala. Ovaj, I onda sam razgovarala sa svojom mentorkom, mentorkom Flex programa, koja mi je negdje objasnila neku par stvari, onako kojima se ja vodim i danas čak u životu. Možeš i da podijeliš dio toga sa nama? Da, u suštini ona je rekla kako bi bilo dobro ako ja mogu da gledam na tu priliku kao na nešto što će, ne, kao na novo iskustvo koje će samo da me učini boljom i iz kojeg imam dosta toga da naučim i da su razlike jako dobre jer možemo da učimo dosta jedne od drugih i ja ne bih razumjela. da nisam ostala u tom dijelu u Alabami gdje sam na kraju ostala godinu dana ne bih imala puno razumijevanje toga društva, njihovih prosto odakle oni dolaze zašto imaju shvatanja koje imaju, zašto je njihov stil života takav i sve ostalo. Tako da na kraju stvarno bilo jako vrijedno. I uopće se ne bih mijenjala. Znači tu neku lekciju koju si jako rano naučila mm -hmm. bi definitivno odložila za par godina da si tada odustala i mm -hmm. da si ali da nisi poslušala mentorku i da si naprosto promijenila porodicu. Koliko je zaista u tom momentu važno da Uh, u toj kritičnoj dobi mi razumijemo da postoje kulturološke razlike, da ono što je normalnost u Crnoj Gori ne mora neophodno da bude mm. i nije normalnost u Alabami ili u Americi generalno mm -hmm. i koliko te to neko prosvjetljenje učinilo jeli, otvorenijom sadržajnijom osobom koja si danas? pa Potpuno me promijenilo u suštini Ovaj, da, upravo ta otvorenost prema različitostima. Jedna stvar je da mi načelno tolerišemo razlike i da smo onako u načelu svjesni da postoje ljudi različitih uvjerenja koji se možda ne slažu sa našima i sve ostalo, ali kada morate da živite u tom ambijentu i da mu se prilagodite do neke mjere i da nađete nešto lijepo u tome i da naučite iz toga, je potpuno drugačije i potpuno cijenite te stvari, sagledavate na potpuno drugi način i vidite svaku tu priliku kao priliku za učenje i mislim kažem i moji prijatelji koje sam tamo kasnije upoznala su bili iz svih krajeva svijeta družila sam se sa djevojkama iz japana iz irana kažem iz jordana sve ostalo i one sve dolaze sa setom nekih svojih različitosti ovaj, tako da je to nešto što ja mislim da sam ostala u crnoj gori da, ni, da nisam prosto nikada mijenjala sredinu možda i ne bih naučila jer ono ipak kažem koliko god da je i Crna Gora jedno raznoliko i multikulturalno društvo, nismo upućeni jedni na druge na taj način. Sjajno. Možeš li da mi kažeš da napraviš jednu kratku paralelu našeg obrazovnog sistema, drugog, trećeg razreda, srednje gimnazije, škole, jeli, mm -hmm. u Herceg Novom i onoga što si iskusila tamo? Kakva je to, kakav je to ambijent? pristup profesora težina gradiva, napravi nam tu neku paralelu. Da, potpuno su različita dva sistema i ono što se što sam ja uvidjela je da postoje jako, dobri, jako dobre strane i jednog i drugog sistema obrazovanja. Dakle, mislim da u našim gimnazijama učenici mogu da steknu vrlo dobro neko opšte znanje i nekako iz svih oblasti imaju jednostavno nekako prosto Obrazovni sistem ti daje mnogo više mogućnosti da se upoznaš sa različitim nekim sferama, znači moraš da učiš i fiziku i matematiku, s druge strane i jezike i sve ostalo, dok u Americi si slobodan da izabereš skoro sve svoje predmete, tako da recimo mene nisu puno interesovali prirodne nauke tada, ni sada, <laughs> ovaj, tako da ih ja nisam birala, ali sam birala francuski jezik, public speaking, civic education i tako neke predmete koje ja u Crnoj Gori prosto s kojima ne bih imala dodira. I upravo kroz te izborne predmete sam shvatila da su te društvene nauke nešto što me interesuje i nešto što bih voljela da izučavam u budućnosti. Što opet naš sistem obrazovanja koji je malo glomazniji, da kažemo toga, nekoliko je teže učenik koja se fokusira na jednu sferu koja ga zaista interesuje. Koliko ti je to iskustvo pomoglo u onome što dolazi kasnije, studiranje na Bolonji na engleskom jeziku kao jeziku instrukcije. Ja znam da si ti polagala i TOEFL test koji se ispostavio kao redundant, kao nešto što ti nije bilo neophodno u tom momentu, mm -hmm. ali znam za sjajan skor koliko je tako jedno iskustvo studija u Americi, srednje škole, te pripremilo za sve što dolazi danas kao na dogradnje na to pitanje možeš da mi kažeš je li u početku bilo teško? Pa prije svega jest mislim, godina dana u Americi meni dala neko samopouzdanje i uputila me na to da bih željela da nastavim da se usavršavam u nekim drugim zemljama evropskim mm. prije svega. Ova, ja sam otišla u Bolonju, znači da, pisala sam fakultet sa 18 godina, međutim moje studiranje tamo je bilo na italijanskom. E sad. Bravo na italijanskom, da. vratit ćemo se. Da. A, sad me interesuje ovaj, ovaj dio vezan za engleski jezik. Mm -hmm. Da li ti je bilo teško taj prvi udar sa je li, u nekim jako mladim godinama, o, otišla si od kuće i sad razmišljamo uh, kako će biti to učenje na stranom jeziku, mm -hmm. je li bilo zahtjevno? Pa što se tiče engleskog, za mene konkretno je jezik u tom kontekstu bio najmanje izazov. Jer sam ja učila engleski od, od vrtića. I onda mi to nije bilo previše. Naravno, prvih par mjeseci sam moj engleski značajno poboljšao od onoga kako sam došla, ali sam se vrlo brzo uklopila, mogu reći. Tako da engleski nije bio neki problem. I opet kažem, to cijelo iskustvo je meni dao neki polet da ja stvar, da nema nekih prepreka za koje meni mogu da budu teške. I sve to, to moje uvjerenje u stvari je trajalo do momenta kada sam došla na fakultet i kada sam shvatila da je da, da sada moram da studiram na italijanskom, kojeg ne znam naravno, na, kojeg u tom trenutku nisam znala na istom nivou kao engleski i da je naravno fakultet nešto potpuno drugo i da se traže nek, potpuno drugi nivo znanja Vrat, i spremnosti. Vratit ću te na taj dio mm -hmm. znači je trajao neki godinu dana mm -hmm. nakon čega se ti uspješno vraćaš u Crnu Goru, mm -hmm. završavaš četvrti razred, mm -hmm. razred srednje škole diplomiraš i razmatramo opcije za studiju inostranstva. Razmišljamo o osnovnim studijama, razmatramo zemlje, je li to Italija, ili to Španija, ili to Holandija, je li to, Španije, je li to, je li to mm -hmm. Skandinavija. Kako je izbor pao na Italiju? Pa m, iz više razloga je pao izbor na Italiju. Prije svega, rekla bih, najvažniji razlog u tom trenutku za mene je bio što Italija, regije u Italiji nude stipendije koje pokrivaju veliki dio, o, mislim, pokrivaju cijeli Tuition i veliki dio troškova života tamo generalno. Čuvene regionalne stipendije, Jeste. Jeste. pričamo o školarini, da. o hrani. O... Da, u suštini to je neki iznos uh, koji se plaćuje dva puta godišnje i koji vi ste slobodni sa njime da raspolažete za svoje troškove stanovanja, hrane i svega ostalog. Ovaj, tako da zbog toga i zbog toga između ostalog i što sam učila italijanski jezik godinama prije toga u srednjoj, i osim toga zbog kvaliteta fakulteta naravno i zbog neke, nekog života u Italiji koji sam ja zamišljala da je ovako vrlo romantičan opet i kao iz filmova i kao neka predstava koju imamo o Italiji koja je prelijepa zemlja za život što mislim i jeste u mnogim svojim aspektima tako da je izbor pao na to hm, Znači, osjećam da tu se ona slika koju smo kreirali u glavi i realnost kad u to uvrstimo učenje i svakodnevne obaveze nisu baš poklopile i dolazimo do, do, do jednog momenta koji e, nam je kreirao blagu nelagodu. Možeš li da me malo uvedeš u to s obzirom da si ti većinu svoje aplikacije uradila uz pomoć ambasade što je tada, mm -hmm. da, tada da kažem, je to bila, bila... praksa praksa. I, ja. U stvari tada je to bio jedini način. Mislim, preko ambasade su išle prijave za sve univerzitete u cijeloj zemlji. Ovaj, tako sam se ja prijavila zajedno sa njima. Međutim, to je samo jedan dio toga administrativnog posla. U, u suštini oni vam um, u tom smislu pomognu da, se, da dođete na sam univerzitet. Univerzitet je da imate priliku da položete prijemni ispit. Od momenta kada ste vi primljeni, to je kada položite prijemni ispit, postoji još niz da kažem, administrativnih radnji koje radite sami, koje sam ja u tom trenutku radila sama i prosto to je jedan isto aspekt koji je bio malo težak i koji je zahtjevan. Mm. Kada prosto sa 18 godina ste, ono, morate da se borite sa njihovim, sa birokratijom, sa nerazumijevanjem do kraja ni jezika, ni samih tih procesa. Ovaj, osim toga kada sam se ja upisala u Bolonji tamo nije bilo puno studenata sa naših prostora tako da nije bilo mnogo ljudi koji su prolazili kroz istu stvar u mom gradu u kojem sam tada živjela. Ovaj sve to nekako mislim stvara naravno jednu vrstu opterećenja pritom svakako teče već semestar, prate se predavanja, spremaju se ispiti i sve to. Tako da e, ti u tom momentu nisi imala klasičan test jezika za je li ono što je je li za naše studente danas već je tvoj da kažem prvi test za italijanski jezik bio na prijemnom da da na prijemnom sam po, jedan dio prijemnog ispita je bio polaga, ispit vezan za jezik ovaj koji je bio dijelom pismeno dijelom usmeno Ovaj i drugi dio prijemnog koji se odnosio na samu materiju. To je mislim I Taj prijemni je negdje za tvoj program uh, političkih nauka mm -hmm. bio negdje u septembru, je li tako? Tako je, da. Ako se ja dobro sjećam, to je bilo neki početak septembra. Mm -hmm. ovaj, i vrlo brzo poslije toga su izašli rangri, rangliste. Ovaj i, i tu ti si nakon toga krenula da, sa studijama kad otprilike? U oktobru kreću predavanja mm -hmm. ovaj, i da, tu negdje isto se neposredno prije toga vi saznate da ste primljeni. Mm -hmm. ovaj, onda se e, traži stan, pa e, je izvojena tema. to je moje pitanje, tu te čekam. <laughs> da. Kako je bilo tražiti stan u bolonji Je li problem kao u Padovi, <laughs> kao na Kafoskariju? Dobro, Kafoskar ima sad svoje nove kapacitete u, u Veneciji, mm -hmm. ali reci mi taj moment, taj prvi udar, dolazak na aerodrom, traženje smještaja, traženje smještaja iz Crne Gore, daj nam malo tog utisk. <laughs> pa ja sad ovaj rizikujem da zvučim staro. <laughs> Ali stvarno, 2016. godine nije bilo mnogih stvari kojima se danas ljudi služe. Naravno, postojele su Facebook grupe na koje ljudi kače slobodne stanove, smještaje, opcije i tako dalje. Ali to nije bilo jednostavno, mislim, nije bilo istih pomagala koje imamo danas i razno razne aplikacije, agencije i mislim povezivanje među studentima, pa možda znate nekoga kako zna nekoga i tako dalje. u tom trenutku u Bolonji sam se ja oslanjala na oglase, ovaj, znači par tih internet stranica i Facebook grupe opet. Tako da je cijeli taj moj proces traženja strana trajao od nekih mjesec dana. Ovaj, gdje, da, bilo je teško. Mislim da to je, kao što kažeš u, i u Padovi i u mnogim drugim gradovima je tako zato što je prosto veliki broj studenata, tu nisu bolonje, nije veliko mjesto, ovaj, tako da je dosta zahtjevno. Posebno, um, mislim, prepreke su razne. Neki stanodavci preferiraju da oni koji žive tu budu italijani, ne žele sa strancima ili ne govore engleski ili ne znam, hiljadu prepreka ili prosto nađete stan pa ne možete nađete cimere jer ne poznajete ljude i tako dalje. To ili imaš kućnog ljubimca, nađeš da. i cimera i stan, ali na kraju ne skapiraš ne možeš da ne možeš to ne, Svakako, to je dodatno otežavajuća okolnost. Ovaj, tako da je cijeli taj proces trajao i mislim, moram reći, stvarno je bilo, bilo je stresno, jako. Ovaj, jer nekako velika, ja sam bila jako srećna i ponosna kada sam položila prijemni bilo je sjajno osjećala sam se jako dobro ali onda sam se susrela sa toliko nekih drugih prepreka da sam čak pomislila ok, ovaj prijemni je ništa u suštini sad jeste ovaj sa cijelim dok vi svoj život tamo uredite do nekog stepena ovaj posebno kažem kao, kao potpuno bez iskustva to je bio moj prvi put u Italiji, da kažem, A, da pokušam da živim tamo. Možeš li da se prisjetiš vezano za aplikaciju na regionalnu stipendiju? Mm -hmm. Ja znam iz naše komunikacije prije ovog podcasta mm -hmm. da si ti uh, apsolutnu, cjelokupnu aplikaciju odradila samostalno. Jest. Da li u tom momentu si mogla da podneseš aplikaciju online ili je ipak zahtijevalo nešto podnošenju nekoj od institucija fizički? Uh, kako je nakon toga tekao proces kada dođeš tamo? vađenje boravišne ili šta god mm -hmm. tih nekih dokumenata more dokumenata koje ti moraš da izvodiš tamo možeš se prisjetiti za naše gledaoce i slušaoce tog da ovaj, kao što ti kažete to sam cijeli proces sam radila sama u suštini u tom trenutku svi ljudi koje sam ja poznavala iz crne gore koji su bili tamo su svi radili su sami samo što ovaj Regionalne, regionalne stipendije su različite, znači nije, isto, nije ista aplikacija u bolonji u emiliji Romanji, recimo u Rimu, u Laciju, pa, mislim, različite su procedure. U tom trenutku uh, je bilo moguće raditi sve online, a dokumente su se slala poštom fizički. Uh -huh. Onda vi u jednom trenutku dobijete opet terang liste, morate da otvorite bankovni račun, ovaj, morate da sredite boravišnu dozvolu, što je jedan Poseban, isto proces, uh -huh. koji je meni lično bio, bio i naporan i stresan, ovaj upravo zbog toga, zbog ne, jednostavno nepoznavanja i, mislim, birokratije u Italiji koja nije mnogo... Ne, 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 ne teče zostaje, mnogo zov, ne zostaje za crnogorskom birokratijom. Stvarno jeste, stvarno jeste. Uh -huh. ovaj, I već velika većina tih informacija nije dostupna na engleskom, tako da opet, na prvoj godini vi jako puno stvari prođete ovaj sa kojima, treba, sa kojima se treba izboriti prosto. ovdje si također u toku aplikacionog procesa morala da sakupljaš more dokumentacije da. što za stipendiju što za aplikaciju mm -hmm. pa onda dileme koji konkretno dio do, dokumentacije treba da bude provedena italijanskom, mm -hmm. da li treba apostil ili ne i za da, koji da, konkretno da. dokument iskreno taj cijeli pa ta cijela godina je meni prove prošla tako u administrativnim tim zavrzlamama. Imaš li e, neki konkretan savjet za sve one koji danas su u cipelama tvojim i mm -hmm. prolaze kroz cijelu kupu? Pa, proces. potpuno ih razumijem. Ja sam veliki dio toga potisnula, iskreno, jer je toliko, mislim, to more procesa, ne, mislim, ne možete ne zapamti za sve. Ovaj, ali moj savjet je da se što bolje informišete. Stvarno, ono, da, da koristite sve izvore moguće od upoznavanja svih mogućih ljudi koji su prošli to, da vam pomognu, da vam opišu tačno šta treba i ostalo, zatim da pitate i od početka, znači u ambasadi, ili ih zovete na telefone koliko god je puta potrebno, da se uopšte ne ustručavate takvih stvari i tamo, znači kada dođete u Italiju, opet vam hiljadu stvari treba i, mislim, morate samo da pitate. Svaka pomoć je dobrodošla da, svaka u tom. pomoć i uopšte se ne treba ustezati to, mislim, Svima je, svi to nekad moraju da prvi put i onda, mislim i drugi put i treći put, nije to ništa kao sad strašno koje mi je mnogo stvari nejasno, meni je velika većina stvari bila nejasna. Ima jedna sjajna agencija u Crnoj Gori, se Study Bro, da ima na Instagramu tako da mogu i njih da piti. Ali stvarno, bez šale, mislim, ko želi sebe da poštedi neke količine stresa i koje je u mogućnosti svakako da je bolje obratiti se nekome koji će da vas vodi kroz taj proces profesionalno. Ja to nisam lično imala, ali bih se odlučila da mogu ponovo da biram apsolutno da imam nekoga koji će da mi pomogne kroz cijeli proces. Sjajno. Imamo još nekih tri do četiri minuta prije kraja ove naše prve pauze. Mm -hmm. Možeš li malo da nam opiše šta je iskustvo studija u Bolonji mm -hmm. i šta je tu po tebi bila neka prepreka zbog, koju si, zbog koje si napravila određeni pivot o kojem ćemo pričati u sljedećem mm -hmm. dijelu? Za mene u tom trenutku sa 18, 19, 20 godina je cijelo to iskustvo bilo nešto potpuno drugačije od onoga što sam očekivala. Dakle, osim tih procesa koje smo pomenuli, koji su praktični i administrativni, još samo i stresni. I osim učenja koje je također nije malo naivno, mislim, i to, to za očekivati. Ovaj, jako je puno faktora. Jako je puno psiholoških faktora za koje morate biti stvarno spremni. I ja u tom trenutku nisam mislila da imam bilo kakav problem da odem od kuće i da me nema godinu dana ili da živim sama ili da nisam blizu ljudi koje poznajem. Međutim, kada sam došla u tu situaciju, shvatila sam da je meni sve to mnogo teže nego što sam očekivala. Mi govorimo, ti si tada na granici punoljetstva, je li tako? Da, da, ja sam tada bila, sam ja punoljetna, apsolutno, kad sam upisala fakultet. Ali to je, za mene, mislim, to ništa ne znači. Ovaj, barem u mom iskustvu bilo je dosta teško i kad to kažem, mislim prije svega na neki lični moment. Meni u glavi i za moje mentalno zdravlje ni, jednostavno nije bila najpogodnija situacija u tom trenutku, iz, ali opet kažem i dalje da mogu da biram izabrala bih ponovo taj put jer sam odrasla kroz njega, međutim e, nisam bila spremna i nisam poznavala mnogo ljudi je takođe, koji se također nalaze u na nekim teškoćama jer imam osjećaj da često ovako iz crne gore iz pozicije roditelja ili prijatelja koji znamo nekoga koji je otišao često nam da kažemo ako njemu je super, on je, tamo je tosta stvari bolje, ima mislim i više prilika i ljepši su gradovi, kultura je potpuno ne znam, to su predivna iskustva, što stvarno jesu, ali to apsolutno ne znači da je nečije lično iskustvo savršeno ili da, je, da, ili da je nekome, ili da je negdje mnogo bolje. Nego ovdje kada vama u glavi nije sve. Ajde posloženo. kažemo u tvom slučaju je bila neka sinergija raznih faktora, to je bio konglomerat da. faktora koji je uticao, ali kad bi onako mogla da odvojiš jedan ili dva sa čim si se najteže borila u tom momentu? Najzahtjevnije rekla bih prosto to da ste, da ste stvarno sami sa sobom. Dobro. I da svaki vaš potez i svaki vaš uspjeh ili neuspjeh zavisi isključivo od vas i to da nema ne postoji veliki broj ljudi ili ne postoji niko ko zna tačno kroz šta vi prolazite. Mm -hmm. I sa kim mislim možete sa mnogim ljudima otvoreno da razgovarate, da, ali ste sami u tom procesu. To je Da to kažem, je meni bilo teško. Najveći izazov. Da. Sjajno. Dobro. Uh, ovim sam zaokružio sve ono što sam planirao sa tobom da ispričam u ovom prvom dijelu. Aha. U drugom dijelu ćemo malo pričati uh, vezano za taj pivot od Bolonje prema Podgorici uh -huh. pa Ljubljani. Uh -huh. I ono na čemu ti najviše danas razmišljaš, a to su evropske studije na Univerzitetu u Ljubljani i pričat ćeš nam o tom nekom iskustvu. Važi. Ali nakon kratke pauze. evo nas nakon kratke pauze sa nama večeras una vukotić upravo smo ispričali dosta stvari vezano za studiranje u bolonji sada ćemo se nadovezati na tu priču i vidjeti šta slijedi dalje una povratak iz bolonje podgorica nastavak studija na univerzitetu u crnoj gori da to je dakle uslijedilo nakon mog boravka u Bolonji došla sam u Crnu Goru, vremenu u Bremanu Podgoricu, tu sam završila osnovne studije. Ovaj i e, u suštini tu sam i oko period korone i sve ostalo sam bila u Crnoj Gori i bavila se raznim stvarima, volontiranje tako, znači, tako. bilo je dosta tu nekog volontiranja, imali smo crnogorsku pa europsku uniju, Jesno. imali smo CGO. Da, stažiranje ne, u CGO. Neizbježni CGO. Tako je. I e, imali smo onda konferenciju jednu u Rimu. Da, jedna konferencija u Rimu koja je meni ostavila veliki utisak. Ok, je... idemo redom. Da. Izvoli. Da, no, ovaj, pa da, da kažem od povratka u Crnogoru sam se ja mnogo više uključila ovaj, u, u te neke inicijative, nevladine organizacije i svašta nešto. Oni programi koje ti stvari studiraš su zaista najbolji kada ih primjenjujem u našoj zemlji, tako? To je tako? To je nešto čega sam ja bila svijesta negdje od početka, ali posebno od dolaska u Crnogoru i shvatanja da ovdje postoje mnoge prilike ipak i ovaj, koje, koje treba iskoristiti i posebno obzirom da se ja bavim političkim naukama, da nekako taj društveni angažman za mene je dosta važan i mislim da da je neki moj, neka moja životna misija e, smatram da najviše smisla za mene ima da se bavim time u Crnoj Gori i tu kreću ti angažmani koje se pomenuju u Crnogorskoj pan uniji u CGO ovaj, i s raznim drugim inicijativama Odlično. Možeš li malo da nas upoznaš sa tom prvom inicijativom? Je li to bio neki volonterski angažman? Mm -hmm. ili, ili je pa, bio... Moj prvi angažman jeste bio volonterski u Crnogorskoj pan Evropskoj uniji. Ja sam ovaj, učestvovala sa, odnosno, sa njima radila nekoliko mjeseci na organizovanju razno raznih ovaj, konferencija, foruma i nekih dnevnih djelatnosti, da kažem, koje, koje se dešavaju u nevladinim organizacijama. I od toga sam krenula dalje, to se nastavilo sa angažmanom u CGO, ovaj, koji je bio isto jedno, jedno divno iskustvo u kojem sam naučila jako puno, upoznala jako puno ljudi. Ovaj, I da, opet kažem, to, to je sve se nekako nadograđivalo jedno na drugo. Što možeš da nam kažeš o toj konferenciji u Rimu? Da, konferencija u Rimu se zvala i u Western Balkans Forum, ova ja sam za nju saznala, čini mi se na sajtu ili ministarstva prosvjete ili vanjskih poslova. Aplicirala, sve, aplicirala, regularno. tako je. Ovaj posla svoju aplikaciju, dobila priliku da učestvujem um, na tom forumu sa 80 um, mladih ljudi iz svih zemalja Europe. Šta su bili ključi, neki, uh, da, ključni neki zadaci kojima? Ključni cilj konferencije je bio da mi kao kao mladi, da sastavimo neki set preporuka iz raznih oblasti, iz obla... različitih da, oblasti, i obrazovanja, i saradnje, i, i, i digitalne djelatnosti i tako dalje, ovaj, koje bi kasnije bile razmatrane na konferenciji za budućnost Europe na nivou Evropske unije. Tako da je tih sedam dana bilo vrlo sadržajno bili su uključeni i ljudi, kao što sam rekla, državljani Evropske unije, ali i mi se zapadnog Balkana, tako da smo imali potpuno, potpuno ravnopravno učešće, potpuno smo otvoreno razgovarali o raznim idejama koje bi mogle poboljšati status mladih i unutar Evropske unije i u, da kažem, susjedstvu. Nakon toga, ti si u podgorici razmatraš uh, gdje dalje mm -hmm. uh, sa masterom. Da. Tu su par opcija i opredjeljujemo se za Sloveniju Ljubljanu koji su konkretno razlozi koji su preovladili u tvom slučaju. Da, ovaj, o, kao što sam rekla, nakon tog vremena provedenog ovdje koje mi jako puno značilo, ovaj, sam se odlučila da, da nastavim obrazovanju da, da, odaberem neki program za master. Odlučila sam se za evropske studije na Univerzitetu u Ljubljani. Prvo zato što mi se svidio sam program. To je oblast koja mene interesuje. To su, dakle, Evropska unija, njeno funkcionisanje, institucije, sve ostalo. Ovaj, I zbog toga što je, bih, sam učim zapravo u međunarodnom ambijentu, dakle nas, svi u grupi smo stranci, uči se na engleskom jeziku, um, grupe su manje, dakle nas je svega 15 studenata, što je za razliku od bolonjeg gdje nas je bilo 150, ogromna razlika i mnogo je nekako prisniji taj način i komunikacije sa profesorima i među nama. I da, cjelokupni program mi se jako dopada, mislim da se uopšte nisam zeznula. A opet i zbog toga, naravno što Slovenija nije mnogo daleko, jezik nam nije toliko stran i tako. Sjajno. E, ajde da kažem, jedan od glavnih razloga je činjenica da za crnogorske studente studiranje u Sloveniji je besplatno. Svakako, da. I oni, oni pristupaju tom nekom procesu. E, ti si odebrala studije na engleskom jeziku. Jeste. Da li je kakva je bila procedura, da li si morala da priložiš neki je, je li, test engleskog jezika, mm -hmm. uvedi nas malo u taj moment. Pa ovako, ja kada sam razmatrala više različitih univerziteta, uradila sam i taj TOEFL test koji si spomenuo na početku, međutim, on mi za Ljubljanu konkretno nije trebao. Dakle, trebala mi je samo diploma za završenim osnovnim studijama i to se, znači cijela prijava se radi online, još određena papirologija je potrebna da se, da se dostavi i vidi, da ne radi se prijemni ispit, obrazovanje je besplatno, ne samo za naše studente već za cijeli, sve države bivše Jugoslavije, ovaj, tako da da, taj cijeli proces apliciranja je trajao negdje od aprila do juna, u krajem avgusta sam ja saznala sam primljena, tako da je to sve bilo dosta jednostavno. Ovaj, obzirom da nisam morala fizički da šaljem bilo kakva dokumenta, cijela komunikacija je bila putem maila, čak sam ja imala par pitanja vezano za određene dokumente, prevođenja i tako dalje, na koje su mi oni odgovarali stvarno vrlo brzo i bili su vrlo voljni da pomognu u cijelom tom procesu aplikacije. Tako da, to je bilo potpuno, recimo, drugačije iskustvo od Italije. Kako je, kako je život u Ljubljani? Vaš život u Ljubljani je meni super. Ovaj, Ljubljana je također relativno mali grad, prilike kao Podgorica. Ovaj, međutim, i tamo ima jako puno stranih studenata Možete da, da, da nađete ljude iz svih krajeva svijeta. Jako je zanimljivo, a opet nemate te neke sve nedostatke koje imaju veliki gradovi, tipa da gubite jako puno vremena u prevozu i tako neke stvari. Tako da, jako mi se da jako je čist grad, jako je um, organizovan, tako da... Uređen. Da mi se. Uređen, jako. Mm. E, reci mi, to angažovanje na univerzitetu, je li onako sve obuhvatno, da li te kao usisivač... Uh, uvuče uh, u sve to ili imaš prostora i za neka volontiranja, za neki posao sa strane, mm. part-time job? Uh... Da, u suštini da. U, sada na masteru imate prostora i, i za part-time job. Nekako, mislim da su programi osmišljeni imajući u vidu da mnogi studenti rade. Ovaj, osim toga sami ovaj, mojim barem smjer ovaj, vas dosta angažuje praktično, tako mm. da sam ja... Između ostalog imala prilike i da radim na jednom projektu koji se bavi uh, migracijama žena u Europi. Mm -hmm. koji smo radili ovog semestra sa uh, organizacijom Women on the Move, koja je također planetarna organizacija. Zatim trenutno um, sarađujem sa Amnesty International Slovenija. E, to me zanima. Da, to je međunarodna jedna organizacija koja se bavi prosto zagovaranjem ljudskih prava svim krajevima planete tako imaju svoj ogranak i u, i u Ljubljani. Ovaj onaj dio njihovog rada koji mene najviše interesuje na kojem sam i sama angažovana je ta inicijativa um, za podizanje svijesti o ženama žrtvama nasilja u porodici mm -hmm. i nasilja u porodici generalno. Ovaj njihov Njihova kampanja trenutno se fokusira na odgovor cijelokupnog društva i nas kao pojedinaca na kada smo u prilici da, da, da neko u našem okruženju doživi nasilje. Doživi nasilje da. Šta su preporuke Amnesty Internationala kada se mm -hmm. takva jedna situacija desi i ne samo s aspekta kojoj instituciji se javiti mm -hmm. kako dalje ući u proceduru nego naprosto i onaj neki prvi, prvi moment ljudskog mm -hmm. faktora kako iskomunicirati sa osobom koja uh, nad nama vrši nasilje da no, ovaj, ono što mi se dopada kao što sam rekao kod te inicijative je što se fokusira na taj ljudski faktor dakle uh, jako puno govorim o tome i u Crnoj Gori u zadnje vrijeme, što mi se jako dopada i naravno da, da je potreban mnogo konkretniji odgovor institucija koje bi trebalo su tu da šti, u svrhu zaštite žena. Ovaj, također je jako bitno je da prijavimo nasilje u kojem se dešava i sve ostalo. Međutim, ono na što se ove preporuke fokusiraju je upravo naš odgovor kada se to dešava nekom u našem bliskom okruženju. Ono što je prva stvar je da tu osobu treba saslušamo da tu osobu treba da razumijemo e sad to su jako je to jako se čini banalno međutim posebno u crnoj gori kultura tolerancije prema nasilju je jako velika i jako puno stvari smo mi u stanju i da previdimo i da prepišemo tome da su to privatni neki problemi i da nasilje koje se koje recimo je i u kulturi i u medijima s koje se odražava na na razno razne načine koje nam je prisutno u životima smo spremni da, da diskreditujemo i tako dalje a ono što, što bi trebalo zapravo je da tu količinu tolerancije svedemo na nulu i da zaista u, da, da nekako žrtvama pružimo tu sigurnost kao društvo da one budu sigurne da neće naići na osudu, da neće se susreti sa predrasudama prema njihovom iskustvu, jer je vrlo lako reći da je neka žena sama kriva za to, da je ona sama birala svoje životne okolnosti, da ja, jako je mnogo tu faktora koje, koji mogu da diskredituju iskustvo žrtve. A ona ako nema podršku svog uh, najbližeg okruženja, teško da će tražiti pomoć od institucija. Tako da je to sve neki povezani ciklus hmm. u kojem je da kažemo presudno važno da, da kao ljudi i da kao prijatelji, komšije što god budemo u stanju da tu osobu razumijemo. Ponudimo svoju podršku. I da ponudimo svoju podršku ne na način da je forsiramo da niti da prijavi, niti da pobjegne, niti bilo šta slično već da zaista slušamo šta je to što bi ona željela od nas. Jer ukoliko ima podršku Ovaj, od sredine, mnogo su veće šanse da će ta žena prijaviti nasilje, da će, se, da će izaći iz te situacije na bilo kakav način. Onda kada, kada su umješane tu predrasude, sramota, osuđivanje i tome slično, teško, teško je da će, da će bilo žrtva v... biti snažna dovoljno da izađe iz te situacije. Bilo kakva vrsta društvene stigme, tako? Da, da. E, ti radiš na ovoj poziciji paralelno sa prvom godinom master programa. Jeste, to je u suštini uh, povezano sa univerzitetom na način da Amnesty International sarađuje sa, sa mojim fakultetom ovaj, i da onda su studenti slobodni da se angažuju i da, da rade sa njima ukoliko, ukoliko se pokaže da je to dobar meč prosto ukoliko mm. oni Um, ukoliko njima potrebno neko da radi sa njima i ukoliko studenti žele. Tako da je vrlo, mislim, u tom smislu je stvarno fakultet um, drugačiji i, i zanimljiv u smislu da zaista pokušava što više praktično da nas angažuje. Sad ja malo razmišljam u kom dijelu ja tebe zamišljam kao jednu mladu mentorku koja je prije toga prošla određenu obuku mm -hmm. i sada ona implementira jeli, sve te alate mentalne alate i obučava što zajednicu što konkretnu potencijalnu žrtvu što eventualno ljude koji mogu biti u njenom najbližem okruženju jesam ja to dobro razumio? U ovom smislu se ja stavljam u ulogu mentorke. Dobro, nego... Već mi uh, je rad na toj kampanji više uh, se odnosi na zagovaranje teme u medijima, na rad sa studentima organizovanje debatina na ovu temu. Podizanje svijesti. Podizanje svijesti, okay. jeste, više nego, više nego mentorstvo. Uh -huh super super dobro možeš malo da mi kažeš mimo tog nekog konkretnog volonterskog angažmana kako izgleda studirati na engleskom jeziku u nama bliskoj sloveniji znamo da je slovenija bila jedna od šest članica bivše socijalističke federativne republike jugoslavije i da ajde kažem Roditelji naših vršnjaka jako dobro i govore i razumiju naš jezik, ali da možda njihovi mlađi naraštaji su toliko talentovani da razumiju crnogorski i srpski nazovike kako god pa tak. zapravo u suštini oni dosta bolje govore i razumiju naš jezik nego što mi razumijemo slovenački to, to je bar... svakako. E, to, to je sigurno u mom iskustvu a ovaj studiranje izgleda stvarno predivno ono što sam ja očekivala prije nego što sam otišla je da će većina tih stranaca nazovi biti dolaziti zapravo iz zemalja regiona međutim ja sam jedina na mom smjeru koja je, koja je iz crne gore odnosno iz neke od uh, bivših Republika Jugoslavije. Ovaj, a studenti dolaze iz svih krajeva Europe. dakle sa mnom studiraju i Njemci, Holandžani, Slovaci, tako dalje. Tako da ovaj, je vrlo dinamično i oni su zaista posvećeni, kompletna komunikacija se dešava na engleskom, tako da pored toga što se ja trudim da, da naučim slovenački, bar do, do neke mjere da mogu da vodim neku osnovnu komunikaciju, mi zaista nije potreban jer su i profesori tu ovaj, maksimalno ma, da nam, da, da drže, da, zapravo da nam sve informacije daju na, na engleskom. Jer je taj debel. profesorski staf Mahom iz Slovenije ili su to strani gostujući profesori? I... Ima stranih predavača, gostujućih, a stav je cijeli iz Slovenije, tako da oni čak i sa, sa studentima koji Slovencima razgovaraju također na engleskom. Kakav engleski? Tako... Mnogo bolji nego italijani. Aha, to, očekivao sam tu vrstu poređenja. Da, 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 mnogo okay. bolji. Okay. Okay. Dobro, um, ono što mi najčešće praktikujemo od samih neki kraj mm -hmm. epizode podcasta je da ti negdje daš neku poruku mladim ljudima danas, mm -hmm. toj nekoj uniju nazad 6-7 godina koja je danas u tvojim cipelama i razmatra sve opcije. I neke tvoje planove za budućnost. E sad, ono što bih ja želio tebe je da ta poruka ako smijem malo da, da, da utičem negdje bude u dijelu koliko je zaista to iskustvo bolonje bilo za tebe važno već si rekla da ga ne bi mijenjala ni za što, iako mm -hmm. se ispostavilo kao uslovno rečeno neuspješno mm -hmm. i uh, u dijelu odabira opcija Ko, nekako imam utisak da su mladi ljudi previše stegnuti danas i joj ako napravim grešku šta onda mm -hmm. Često mi se desi da neki mladi čovjek dođe i kaže pauzirat ću godinu kao da je smak svijeta. Mm -hmm. Znam neke ljude koji 20 godina pokušavaju da upišu jake univerzitete i dalje misle da su na vrijeme, jesu na vrijeme, a ne neko ako propušti jednu ili dvije godine. Voli bi da im ti daš jesi, a apsolutno neko koji je bio u toj poziciji, mm -hmm. da im ti daš savjet vezano za taj moment uh, odabira i šta nakon toga i koliko je važno da se proba i koliko nikakav problem nije ako se napravi pivot. Um, da, ono što bih ja primarno savjetovala je da upoznaju sebe i da shvate šta je to što njih lično čini srećnim, šta su to njihovi lični kapaciteti i stvari koje bi željeli da razvijaju kod sebe, jer je to apsolutno primarno. Da znate šta je to što vas zaista interesuje. A zatim, a mislim što, dalje od toga će se prosto izbori sami stvariti. Imam osjećaj nekako kad znate čemu težite, naći ćete i put da to ostvarite. A što se tiče grešaka, mislim ja sam ih napravila stvarno i ovaj, dosta. I upravo to, kako da. mi možemo da znamo da smo na pravom putu ako ne probamo? Vura. Pa sve je to uslovno. Mislim da je stvarno sve uslovno. Ja sad kao, ne, nisam sigurna da postoji neka apsolutna formula uspjeha i toga što definiše uspješnu mladu osobu. Mislim da je uspješna mlada osoba ona koja je srećna, ona koja zna čemu teži i ona koja svaki dan pravi neki progres. Naravno i pravi i greške, opet kažem uslovno, i svih tih grešaka učite, barem ako, ako ste ih svjesni. Ovaj, tako da... Je najgore što, što, može, što može da se učini je da se bude tako stegnut kao što ti kažeš. Da, da, da u strahu ovaj, odpravljanje greške ni ne pokušate. Um, tako da kao što kažem ono potrebno je u svojoj glavi definicati šta je za vas konkretno uspjeh. I, i ne ugledati se previše na, na, na bilo koga drugog. Jer samo vi znate što je ono što vas čini srećnim. A... Um, do toga ćete doći. Mislim, ako svaki dan pravite male napore, do, rezultati će sigurno stići. I mislim, ne vjerujem u greške generalno. Tako, da... tako je. To su sve neki pokušaj koji nas vode ka nekom samostvarenju. Sigurno. Ti, ti ne bi znala da možda univerzitet u Bolonji, iako tako tradicionalan i najstariji u Europi sa tolikim brojem studenata, možda i nije za tebe, možda nije bio u momentu faze životne u kojoj se ti nalaziš tada. Sve je to do, da, generalno do faze, mislim, ja mogu reći, je. To, to, je apsolutno fantastičan univerzitet i svako ko je tamo je srećan da bude tamo, to je velika stvar. Ali, opet kažem, nijedna od tih stvari ne znači nužno da ćete vi biti srećni. Tako to što je. se otići u inostranstvo i biti na super univerzitetu ne znači apsolutno ništa. Zato što možete da budete srećni i u herceg i u Podgorici, i u Beranama, gdje god hoćete. Ovaj, a, ono, glavna stvar je da samo gurate naprijed i da imate svoju neku misiju i to je to. Možemo li da kažemo da probate i da, da. nije stop što ste probali? Da, da probate i mislim, apsolutno suvišno je razmišljati o, o bilo kakvim preprekama i neuspjesima dok sjedite i ne radite ništa. Ako Tako se je. pojave prepreke, onda onda ćemo mehanizmi ih... oni rješavati kada hodu, se pojave apsolutno tako je vrlo da. često mi opteretimo našu glavu u anticipaciji događaja koji se nikad ne dese da i to to je velika istina i mnogi ljudi ne ne probaju mnogi stvari ovaj upravo zbog toga ja razumijem da nekada nas i sredina u tom smislu sputava jer kao da postoje neke univerzalne formule što se treba se uradi da bi se da bi ostvaren čovjek ali to su stvari uh, kojima kojima mlad, mlada osoba ne treba da robuje apsolutno tako da što ako vas čini srećnim da ne upišete fakultet da se bavite nekim sasvim drugim a, to, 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 to ni u kom smislu ne znam ste manje uspješni od bilo koje druge osobe tako je možeš li ovako za sam kraj da nam daš neke svoje planove za budućnost to je nešto što uvijek mm -hmm. pitam. naprosto ti možeš da odlučiš hoće li to biti neka konzervativnija metoda ili ćeš malo više da daš tih planova i da se otvoriš pa onda da mi svi negdje pratimo šta se dešava u budućnosti jer znaš da će ova epizoda biti online dok je svijeta vijeka youtube tako Strašnji. da evo za kraj daj nam malo nekih svojih planova za budućnost. Što se tiče planova za budućnost... Mislim, za sada je moj plan da završim master. ovaj, Odličan još, je, To je za sada realan sasvim. Ovaj, drugi, drugi dio toga je, mislim, voljela bih da živim u još nekoj zemlji. Voljela bih da na ne primjer. još neku razmjenu. Pa ne bih sada ulazila. Baci taj novčić, možda se i obistini. Ne, ne, ne znam. Okay, ne znam. Ovaj, sve u svemu, da, to bi, to bi se moglo desiti već sljedeće godine. Pogledat ću ovaj podcast tada, da vam javim <laughs> jesam li negdje promijenila lokaciju. Ovaj, a dugoročno bih voljela da radim u Crnoj Gori i da doprinosim ovom našem kontekstu na nekako najbolje što mogu. Pa evo, da vidimo ću li uspjeti. Znači neki drugi master e, negdje u nekoj drugoj europskoj zemlji, ne, možda PhD? Master. PhD ne, to, to ne vidim u svojoj budućnosti. Okay, dobro. A, a neki drugi master mislim možda, za sada neka razmjena Aha. i poslije toga rad u Crnoj Gori. Doprinos, doprinos, doprinos zajednici. Sjajno. Una, puno ti hvala na ovom nastovanju. tebi. Znam da je sedam dana u Herceg novom i onda odmah nazad Ljubljana. Ugrabili smo te. Puno ti hvala. Nadam se negdje da će Spotlight podcast biti i dalje u nekom je li topu tvojih prioriteta da kad nešto konkretno ovaj uradiš i kad imaš utisak da bi to valjalo podijeliti sa zajednicom da ćeš doći upravo ovdje i to podijeliti sa Svakako sami. i hvala vam na prilici i hvala vam što otvorate ovaj prostor. To je naša misija. Hvala još jednom.